Otkako smo svjesni da je vrijeme novac, dostupnost i pristupačnost institucija visoko su na cijeni. Upravo zato da bi u svakome kutku i svakome trenutku bila na usluzi klijentima, Hrvatska je pošta postala mjestom na kojemu se obavljaju i financijske usluge. U suradnji s Hrvatskom poštanskom bankom otvoren je i klijentima dostupan kutak Banka u pošti. Ključna prednost Hrvatske pošte, a tako i usluge Banka u pošti je rasprostranjenost mreže poštanskih ureda. Hrvatska pošta ima 1016 poštanskih ureda i zapravo više je poslovnica Hrvatske pošte nego što je svih poslovnica banaka u Republici Hrvatskoj. Time je banka, zapravo te novčane usluge su dostupne svim građanima Republike Hrvatske u više od 800 naseljenih mjesta. Nemate li u svojemu mjestu HPB ili vam je poslovnica banke predaleko, sve što trebate obaviti u banci možete obaviti i u najbližoj pošti. U svim poštanskim uredima moguće je obaviti cijeli niz novčanih usluga. Na primjer, može se zatražiti nova kartica tekućeg računa, mogu se zatražiti i druge kartice Hrvatske poštanske banke. Uplate i isplate se mogu obavljati. Ukoliko je korisnik ima karticu Hrvatske poštanske banke, takve se usluge obavljaju bez dodatne naknade. Osim tih osnovnih, kako bismo rekli, bankarskih usluga, u 154 poštanska ureda moguće je i podići, zapravo ugovoriti nenamjenske kredite. Klijenti vam najčešće otvaraju tekući račun, znači umirovljenici, ljudi koji si žele podići kredit pa si otvore da imaju povoljniju kamatu i krediti. Inače uplate i isplate s tekućih računa. Ugovaranje kredita sigurno je vrlo zanimljiva usluga za velik broj mjesta u kojima banka nije u blizini. Dakle, s obzirom na veliku rasprostranjenost poštanskih ureda i da smo dostupni u 800 naseljenih mjesta, u dobrom dijelu Hrvatske pošta je upravo ta institucija u kojoj se najčešće ide ne samo po poštanske usluge, već i cijeli niz i maloprodajnih usluga i bankarskih i osiguravateljskih usluga. Dostupnost obavljanja financijskih poslova u pošti korisnicima se pokazao odličnim potezom. Ne samo zato što i kompliciranije usluge mogu obaviti sigurno uz profesionalne standarde, već i stoga što je u pošti za njih rezerviran posebni kutak, pa nema čekanja. Klijenti su zadovoljni jer su odmah na redu i nudimo im isto sve usluge kao u banci. Pa si oni tu sput dok plaćaju račune mogu obaviti ono vezano za banku. Znači bez da idu u banku i opet tamo čekaju. Hrvatska pošta, sukladno svojoj strategiji Pošta 2022, zapravo nudi građanima velik broj usluga. Sukladno našoj misiji koja glasi Hrvatska pošta građanima na usluzi, želimo upravo biti to mjesto gdje će građani Republike Hrvatske moći obaviti gotovo sve one usluge koje su mu u datom trenutku potrebne. Dakle, u više od 1000 poštanskih ureda diljem Hrvatske možete otvoriti tekući račun HPB-a, zatražiti kartice, ugovoriti štednju ili osiguranje, a u 154 poslovnice zatražiti nenamjenski kredit. I sve to nadohvat ruke, onoliko daleko koliko vam je daleko najbliži financijski kutak Banke u pošti.